Svakim danom sve se više vide rezultati humanitarne akcije Sve za našu djecu, u kojoj je prikupljen novac za izgradnju čekaonice i igraonice na dječjoj onkologiji. Na izgradnji novih objekata u sklopu dječje onkologije punom parom radi se već mjesec dana. U fazi smo da smo došli, ajmo reći, ono finiširanje, rade se zidovi ispod stolarije i tu su ovi naši vrijedni radnici koji stvarno evo, već rade dva dana turbo, stavlja se konstrukcija za knauf ploče gore i sutra se nadam da ćemo već staviti te ploče gore, uglavnom ide sve po planu. Cilj humanitarne akcije bio je sakupiti novac za izgradnju čekaone, a s obzirom da se sakupilo više od 230 tisuća kuna, odlučeno je da će se uz čekaonu napraviti i igraonica za najteže male bolesnike. Što će se točno u ovom prostoru nalaziti? Znači, ovaj prostor predviđen za igraonicu, znači, djece koje borave tu na odjelu, da, znači, ne provode svaki dan u sobi, nego da imaju, znači, prostor i za igru i da im brže prođe vrijeme. Kako će ona izgledati? Ona će izgledati jako lijepo. Evo, znači, radimo konstrukciju ovdje za knauf, zidovi su pri kraju, čekamo da dođu stakla na ovoj stolariji, radit ćemo podlogu, ide laminat, znači, tu dolazi jedna velika televizija sa DVD-om, sa crtićima za klince, tobogani ljuljačke. Ja bih više volio da su oni doma, stvarno doma, ali eto, kad nisu doma, to su naši mali borci, djeca i neka ti bolnički dani prođu što bolje. Ovo je u biti prostor čekaonice, gdje će, znači, roditelji koji su do sada sve ovo vrijeme sa svojom djecom dolazili na preglede, na kemoterapije, znači djeca koja prime terapiju idu doma, čekali su tu u ovom hodniku. Evo, ovdje smo uspjeli napraviti da će ta djeca imati svoju čekaonicu. Tu ćemo također imati televizicu za njih, neke igrice, tako da im što brže prođe čekanje, da nisu na hodniku. Ovo će se sve zatvoriti sa prozorima? Tako je, znači tu dolaze još stakla, zidovi se obrađuju, klima nam je već tu postavljena gore i kažem, eto, bit će jedan ugodan prostor, opremljen, bit će stolice, bit će neke vreće za sjedenje za djecu. Na izgradnji čekaone i igraonice već mjesec dana i po najvećim vrućinama vrijedno rade radnici volonteri. Kada su u pitanju mali bolesnici, kažu nije teško, makoliko god vruće bilo. To bi trebalo svako probati od nas, jer odvojiti jedan dana za ovako nešto humanitarno, znači malo manje godišnjega, malo više ovoga, tu uopće nije problem. Ako bude sve išlo po svom protokolu što je, bit će gotovo za koliko, nekih 10 do 15 dana, mislim. Jedino čekamo ta stakla da to se završe, mi smo brzi gotovo što se tiče ovih radova i tako 10 do 15 dana, ja mislim, to bilo osposobljeno. Kako ste se uopće uključili u ovu akciju? Pa preko našeg šefa koji nam je dao jedan prijedlog, jer smo trebali imati godišnji, pa smo eto odgodili godišnji da se uključimo ovdje s ljudima što treba pomoći i napraviti. Tako, to nam je opseg posla i ne gledamo period bio godišnji, ne. Prikupljenim novcem kupljene su i dvije infuzijske pumpice za odjel onkologije, a udruga Riječko srce, koja je u suradnji s kanalom RI i organizirala ovu humanitarnu akciju, i dalje je vrlo aktivna. Jučer smo službeno počeli sa akcijom za riječki hospicij u suradnji sa nekim našim partnerima. Skupljamo za aparat za dezinfekciju prostorija. Biće dva događanja. Bude li sve išlo prema planu, mali bolesnici i njihovi roditelji ove će prostorije moći koristiti za nešto manje od mjesec dana. Evo prilog sa dječje onkologije, bio je uvod u našu sljedeću temu. Moji novi gosti su u studiju. Danijela Orbanić je ravnateljica Riječkog hospicija. Dobar večer. Dalibor Hoki Horvat, predsjednik udruge Riječko srce. Dobar večer. I Ivana Bilen, članica svih ovih akcija Riječkog srca, voditeljica raznih humanitarnih koncerata. Evo, dakle, udruga Riječko srce privodi kraju akciju Sve za našu djecu. Vidjeli smo, dakle, nova igraonica i čekaonica zaista niču. Sve će biti gotovo za 20 dana. Više manje rekli smo sve u prilogu, ali imaš li još, evo, da li bo nešto za dodat? Pa evo, imam za dodat da smo danas uspjeli dogovoriti još jedan dio što ćemo nadoknaditi. Nismo imali financije za to, ali evo, uz pomoć i profesorica Roganović se uključila, tako da smo uspjeli još jedan dio povećati malo te igraonice.
u biti izlaz iz odjela u igronicu, da djeca ne idu iz, u, znači kad izlaze iz odjela van pa unutra. Znači sve će im biti zatvoreno, tako da će to biti baš... Dakle, iz svojih soba ili tako, tamo tako, iz ordinacija. To mi je drago da smo uspjeli, to, evo, baš sam zadovoljan s tim. Vidjeli smo, jedan od radnika je rekao da su se oni umjesto na godišnji došli raditi, možda zahvala svim tim ljudima. Pa dobro, to je moj veliki prijatelj Robert Galamboš, odrasli smo skupa, naravno, evo, ovim putom mu se zahvalim i njemu i njegovim radnicima što su odvojili ovih 7 dana kraće godišnjeg, što on kaže, nije mu bilo teško jer zna za koga radi i šta se radi. Dakle, veselo je, vesela je atmosfera. Da. Evo, Ivana, prije nego što pređemo na novu akciju, je li ti još svježa ona iz svibnja ovdje na Trgu Riječke rezolucije? A naravno, kako ne bi bila svježa, jer ono što sam stalno ponavljala nakon onog koncerta, to kad staneš na tu pozornicu i kada vidiš onu silinu ljudi koji su došli zapravo podržati jednu takvu lijepu, toplu ljudsku priču, onda ti ono stvarno srce ovoliko i nije ti teško, evo, nikada se uključiti. Ja sam rekla Daliboru još kad se radila prva akcija, kada Riječko srce radi bilo koju akciju, bilo za djecu, bilo za bilo koga kome je pomoć potrebna, ja sam uvijek ovdje, pa evo mi sad. Hvala. Svaka čast. Danijela, vi ste bili gošća našeg call centra i sjećam se da ste poželjeli nešto za svoj hospici. Evo, sad ćete to i dobiti. Jeste li zadovoljni? Jako sam zadovoljna. Evo, poželjela sam jedan aparat koji će znači, dezinficirati prostore gdje se nalaze naši bolesnici. Aparat se zove Gloser 400 koji ispušta parovodikovog peroksida i na taj način dezinficira prostor. To je nama jako potrebno jer ga cijeli klinički bolnički centar Rijeka ima samo jedan. Evo, mi ćemo dobiti drugi. Imati svoj i naravno posudit ćemo ga tamo gdje bude potrebno. Evo, Riječki hospicij je jedna relativno nova ustanova u Rijeci. Još malo 5 godina. 5 godina zapravo, rođendan. Koliko vas ima, koliko vas radi tamo? 18 djelatnika. Dakle, Udruga Riječko srce, nova akcija, sve će već početi u rujnu, a sama akcija je podijeljena u 2 dijela. Tako je. U biti za ovu akciju najzaslužnija moja velika prijateljica Ivana Bilan, koja je to sve pokrenula. Ništa nije slučajno. Ono, kad je ona meni to predložila, ja sam rekao, ono, hoćemo, ali još uvijek smo u akciju, ono, ajmo reći, umorni smo. Ali kad smo vidjeli tu energiju ljudi silni oko svega toga, uopće nije teško i evo, jako sam ponosan. Odradili smo i jako veliki posao za hospici. Rezultati će biti jako brzo vidljivi i vjerujem da će već za cirka, koliko ima, do 1. i 2. 9. Sad će to. Već biti pa određena svota novaca na računu za hospici. Dakle, što nas, evo, Ivan, na ovom prvom dijelu čeka? To je sad ovaj vikend. Prvi dio je, naravno, priča vezana uz ZTC. To više Dalibor zna, on više taj dio vodi. Ja sam ipak više možda zadužena za onu priču koju će tek uslijediti, a to je Hrvatsko narodno kazalište. Možda prije da ti kažeš, Hoki, ovo što nas sada šta čeka. Evo, u suradnji sa ZTC-om, ovim put se zahvaljujem i gospođi Loredani, koja je od danas članica udruge Riječko srce, znači pristupila našoj udruzi. U biti ovih par dana jako puno ljudi pristupilo udruge Riječko srce, velikih ljudi sa velikim srcem. U suradnji sa ZTC-om, pošto on slavi rođendan 5 godina ZTC-a, dobili smo, znači, sve potrebne dozvole da možemo ući u ZTC sa štandovima gdje smo pripremili jako puno sadržaja. Znači, to će biti 1.9. i 2.9. jako puno poznatih osoba će biti na tom štandu. Dijelit će se srca sa porukicama. Kažem, lijepa priča, puno ljudi i bit će jako lijep odaziv. Danijela, kako ste vi zadovoljni kad su vam došli reći da se to sve sprema, kako i ste to prihvatili? Prezadovoljna sam i zahvaljujem svima, organizatorima, udruzi Riječko srce, voditeljima, mojoj dragoj prijateljici Ivani i Neni Pavinčiću i svima koji će doći na koncert 12.10. Evo, dakle, to je prvi dio u ZTC-u, a potom, evo, što će se dešavati onda u listopadu? 12.10. znači datum smo već nekoliko puta ponovili, Hrvatsko narodno kazalište, 20 sati 30 minuta je zapravo početak koncerta. Kada smo se međusobno dogovarali što bi napravili, ipak ne možeš nikad ono, kako se kaže, copy-pastati nekakve događanja koje su bila kada je bio koncert Sve za našu djecu ovdje na Trgu Riječke rezolucije, pa smo zvali, znači, različite glazbenike iz
cijele Hrvatske. Sada smo nekako išli, ipak ono Rijeka jedino u Hrvatskoj ima hospici, pa smo nekako išli na ljude koji su ovdje, da imamo domaće ljude na pozornici, tako da će biti ono najjače glazbene snage Kvarnera u Hrvatskom narodnom kazalištu. Znači, biti će tu Mari Lipovšeg Batifjaka, biti će tu Francesco Skvarča. Neće voditi pjevače. Mario. Mario će pjevat. Biti će Voljen Grbac, Vivien Galeta, Damir Keđo, Duško Jeličić, Dule. Imamo i par klapa. Klapa Nevera, klapa Kastav i klapa Reful. Uh-huh. Mislim da sam svih nekih 12 izvođača, valjda nisam nekoga izostavila. Mirjana Bobuš, da ne bi bilo ljutnje. Uglavnom, svi ti ljudi, ono što zaista moram, Neno Pavinčić i ja smo voditelji koncerta, mi smo zapravo bili zaduženi okupiti tu ekipicu koja će pustiti humanitarno svoj glas. I što moram reći za te ljude? Znači, doslovno je bilo, dobar dan, mi bi, može. Znači, nisu tražili nikakva očekivanja, mislim, nije ih trebalo nimalo nagovarati. Samo reći, vrijeme, mjesto. S velikim srcem samo su rekli kada trebamo doći i što trebamo. Mislim, evo opet se pokazuje, znači, da to naše kvarinsko srce baš onako zna lupati. Najjači smo. Najjači smo. Danijela, koliko je novaca potrebno? Koliko košta taj aparat? Pa, zadnje što sam vidjela u kliničkom bolničkom centru je oko 120.000. Dalibor? Rekao sam časno Danijeli malo prije da su uspjeli dogovoriti sa firmom. Dobili smo jako veliki popust, negdje oko mešćine, ako se ne varam, 47%, i taj aparat će nas doći 82.000 kuna. S time da, naravno, ako sve što skupimo više, ja vjerujem da ćemo skupiti više, već znamo otprilike koliko ćemo skupiti, bar se tome uvijek veselim, kupit ćemo uz to sve još što je potrebno za riječki hospicij. Zapravo, potrebne su za taj aparat da bi mogao funkcionirati, potreba su ta određena punjenja koje se moraju kupovati. Tako da, evo, uz aparat, koliko skupimo, pokušat ćemo kupiti i ta punjenja koje su potrebne. Vjerujem da ste prezadovoljni. Jako sam sretna, jako. Svima zahvaljujem. A onda, Dalibor, ono što se bliži je rođendan riječkog srca. Dakle, godina dana, u godini dana jako puno toga napravljeno, odnosno udruga je i prije rođendana službenog jako puno tako radila. Evo, šta će se odvijati na trebalo rođendan? Biti 2.9. ali s obzirom da imamo tu akciju još u dječjoj bolnici i za riječni hospicij. Biće vesel taj rujan. Rođendan, akcija, onkologija, primopredaja. Tako je. Htjeli smo obilježiti taj dan onako, ajmo reći, malo da se svi opustimo. Zahvaljujem ovim putem svim sponzorima koji će nam to omogućiti. Ima ih. Bit će taboraški sastav Fontana, klapa Reful. Sve će se to odvijati u malom domu na Platku. U biti smo to zamislili kao cjelodnevno druženje, obiteljsko druženje udruge, prijatelja, svi koji mogu doći. Izmislit ćemo neke igrice, ne znam, boće, tenis, karte, cijeli dan. U 6 sati ćemo imati svečanu sjednicu, imamo neko iznenađenje na toj svečanoj sjednici i nakon te sjednice, eto, uz pomoć mog velikog prijatelja Nedžada Brkića, koji je gore u domu na Platku, organizirat ćemo malu zakusku i svi ćemo se počastiti, zapjevati, malo se opustiti. Puno radimo, ali evo, ovim putem se zahvaljujem svim volonterima, svim članovima udruge. Stvarno su, ono, ne znam što da im kažem, srce ko kuća. Koliko, evo, danas udruga ima članova? Pa, trenutno imamo negdje nešto preko 120 članova, s time da je negdje baš ono aktivno oko 40 članova, znači to su obitelji, muž, žena, djeca, kaže, stvarno se evo aktivni i javljaju nam se ljudi stalno. Ja uvijek kažem, kogod može pomoć, dobrodošao je, tu smo, ne bježimo od obaveza koje imamo i dajemo sve od sebe da budemo, želimo biti udruga koja će trajati i koja će u Rijeci napraviti još puno toga. Kad kažeš djeca, zaista, i oni sudjeluju, evo, od malih nogu, bili su nam tu i u studiju, stvarno su vrijedni. Djeca su, ne znam šta, kada imamo te najmlađe članove, mislim, oduševljen sam s njima, oduševljen, evo. Ja još htjela samo, to sam zaboravila, znači, kada hoćeš reći nešto, moramo se zahvaliti, kako imamo dosta glazbenika na toj pozornici, treba naravno i pratnja, kako smo ipak htjeli da to ispadne kako spada, nismo išli na matrice i na takve nekakve varijante. Maestro Babin i Natko Štiglić su pratnje svim glazbenicima, pa hvala njima što su se pridružili ovoj priči. Još ja, ako mogu samo reći, pohvalio bi se. Humanitarna udruga Riječko srce dobila poziv iz Varaždina i sutra u 10 sati kreće nas 13 iz Rijeke, muških naravno. Da, to je jako važno, to sam ja zaboravila pitati. Ja se ispričavam što sam to zaboravila pitati. Da, to meni je ful drago da ćemo biti u Varaždinu na jednom humanitarnom memorialnom turniru. Idemo gore i za humanitarnu udrugu Riječko srce igrati poznati nogometaši iz
cijele Hrvatske, tako da se nadamo da ćemo sutra pobijediti. Prvu utakmicu igramo s Rijekom, neka nas se čuvaju. Pobjerit ćemo Rijeku, jedva čekam to. Jeste vi imali kakav trening, u kakvom ste vi stanju? Ne smijem sve izdati. Oni su u kondiciju u bolnici. Da. I da treba, znaš, gledati. Evo, mi smo jako puno toga rekli, ajmo mi samo ponoviti ovo najvažnije, ovo najprije što nam sad, evo Ivana će to lijepo kratko sažeto. Prvi i drugi rujan, adresa ZTC, tamo ćemo se družiti, tamo ćemo se također lijepo zabaviti, naravno pomoći cijeloj priči koja se zove Riječko srce za riječki hospicij. Nakon toga veliki koncert 12.10. Ciljali smo, znači, da to bude blizu datuma kada je Svjetski dan hospicija. Znači 12.10. 20:30 Hrvatsko narodno kazalište Ivana Plemenitog Zajca, a na vrijeme ćemo, evo i ti ćeš vjerujem se na taj način pridružiti, da kažeš gledateljima, znači, gdje i kada se mogu kupiti karte i gdje će karte biti u prodaju. Do toga ima vremena. Ja mislim u rujnu vi obilježavate i svoj rođendan ili u listopadu? 28. siječnja. Onda sam sve fulala. Ne, to je Svjetski dan hospicija. Ovo je sad Svjetski dan. Ovo će biti u povodu Svjetskog dana hospicija, a peta godišnjica je bila u siječnju. Biće u siječnju, 26. siječnja. I to će brzo doći. Da. Kada se od ovoga odmorimo, čeka nas nova fešta. Nova fešta. I nove pripreme za novu akciju. Naravno, za našu djecu, to da će se i dalje nastaviti. To je vrijeme je za... Ali nećemo još otići. U proljeće, to je proljetna humanitarna akcija. Mi ćemo u povodu pete godišnjice izdat knjigu. Znači, naše iskustva, to 5 godina rada hospicija. 5 godina. Hvala na dolasku, hvala na svemu izrečenom. Pozivamo, dakle, naše gledatelje. Svi zajedno ćemo se, dakle, sljedećih, evo, 2 mjeseca družiti. Hvala. Hvala još jedan. Hvala.